Vox svima, ja sam te na ovoj tata goda. Bog, Bog, evo nas opet, vraćamo se u naš kanal Perina Škola Šaha. Da. I danas ćemo pokazati jedno pravo u otvaranju. Da ne trebamo igrati u otvaranju više puta istom figurom. Da. Jer to može biti kobno za nas i možemo vrlo brzo izgubiti šalsku partiju. Evo ovako. Sad ćemo pokazati kako bijeli igra E4. Aha. I mi igramo E5. Što sad on igra? Kakač F3. Uh-huh. Znači ti me reći, Tena, se ti sjećaš samo onih prijašnjih pravila koje smo mi već naučili, ona tri pravila kako treba igrati u otvaranju, neko šalsko otvaranje. Da mi ponovimo. Pa sjećam se, a možda se ne. Ajde, probaj se sjeti. Koje je prvo pravilo? Razbiti lake figure. Točno. Dalje? Otići u rokadu. Zaštititi kralja. Da. Točno, da. I treće, završiti otvaranje i spojiti tokove. Bravo. I tako i spajamo što pomaknemo koju figuru. Dam. E, sad ćemo vidjeti da li će to bijeli poslušati ili da li će on to dobro napraviti. Dam. I mi smo isto, znači ovdje, on je razvio ovo konja ovdje, mi smo razvili konja. Za sad je dobro, je li tako? Uh-huh. E, on je sad odigrao ovdje potez D4. Uh-huh. Znači, već je trebao razviti možda ovog konja, ali nema veze. Da. Mi ćemo pojest ovog pješaka. Uh-huh. On će odigrati lovce. On razvija zaista lake figure. I odlazi u rokadu. I sad igra konjom. Je li ovaj potez dobar? Što ti misliš? Pa mislim da nije. Nije, točno. Jer rekli smo da ne trebamo igrati istom figurom u otvaranju više puta. Da. A on je već s ovim konjem igrao jedan puta, ali tako? I sad opet s njim igra. Da. Znači, on s njim opet igra. Uh-huh. Mi moramo s ovim konjom ovdje igrati, zaštititi ovo polje. Zašto moramo ovo polje zaštititi? Zato da nam konj ne pojede pijuna. Pijuna. I šta bi on pilo kad bi on sad nam ovdje pojel pijuna? Šta bi on napravio? Konj bi pojel. Da, da, što bi on napravio ovdje sad da konj pojede, recimo, da mi odigramo recimo nekakav ovakav potez. I kad bi on pojel ovdje. Mi ga ne možemo pojesti s kraljino, tako? Da. Zašto? Zato što... Ko štiti tog konja ovdje? Lovac. Lovac, tako. Ovaj lovac bi nas ovdje... Jel ako kralj pojede konja, onda lovac pojede kralja i se ne izgubio patru. Izgubio patru. E, ali on je nama sad rekao ovdje nešto. Napao nam je topa i damu. Kako smo to rekli da se to zove? Ono? Šuh i... Šuh i šef. E, vidiš, da on to nama ne bi napravio, mi ćemo ovdje s našim konjem zaštititi, vidiš, ovog pješaka. Sad kad on pojede, mi ga možemo s čime pojesti, sa? Konjem. Tako, sa konjem i onda on ne može ništa. E, ali on igra i drugi put sa lovcem. Vidiš, znači igrao je dva puta u otvaranju već sa konjom. I dva puta je već igrao sa lovcom. Vidiš da ove ovdje figure uopće on nije, što? Dotaknuo. Dotaknuo i nije ih razvio. Da. Znači nije se držao onog našeg prvog pravila da treba odmah u otvaranju razviti lake figure. Da. Vidiš da ih nije razvio, uopće ih nije razvio. To nije dobro. Uh-huh. I mi sad odmah njega napadamo ovog ovdje konja. Da se taj konj gdje? Makni se. Kažemo konju, makni se. I konj se ne miče, nego on igra s damom. Šta smo rekli u prvom pravilu, ako se sjećaš našeg prvog pravila, da ne treba ići rano sa damom van dok nisi razvio... Lake figure. Jel on razvio lake figure ovdje? Nije. A već ide sa damom van. Da. Znači on je prekršio dva pravila. Uh-huh. Nije razvio lake figure. Uh-huh. I odmah ide sa damom van. To nije to dobro. No, tako? A tek mi nije ni maknuo damu. Tako. E, sad mi moramo štititi ovo polje ovdje F7 tako što moramo odigrati damom ovdje. Moramo, nema druge.
I on nama sad napada ovdje našeg konja. Da li mi njemu sad možemo kako dati šah? Što ti misliš? Crni, da li može dati nekako šah sad? Kako bi mi njemu mogli dati sad šah? Pa, možda konj. Tako, može konj dati šah tu. Možda. Tako, ali konja će nam tu pojest. To nije, da. Mislim, nije šah, ali će nam ga pojest top ili pješak. Ima neki drugi šah. Ali ne možemo. A ima neki drugi potez da mu možemo dati šah. Koja bi figura mu još mogla dati šah? Ne, lovac, zato što ne mogu držati ovog pijuna. Aha, šta onda trebamo napraviti da bi ovaj lovac dao šah? Trebamo pomaknuti što? Pijuna! Tako je, bravo. Trebamo pomaknuti. Ide za jedno polje. Tako, za jedno polje. I sad je ovaj lovac rekao njemu što? I znači sad on mora pobjeći taj kralj, mora pobjeći, jer ako stavi topa ovdje, onda ćemo mu pojesti lovcem. Topa? Topa, tako. I onda on znači pobjegne ovo. Uh-huh. E, sad moramo mu napast ovu damu. Jer možemo napast ovu damu nekako? S kojom figurom možemo napast damu? Kako možemo tu damu napast? Ajde razmislim malo. Kojom figurom možemo napast damu da on mora pobjeći? Damo. Ovaj lovac bi mogao napast damu ovdje, vidiš? Da. Ovdje bi mogao napast, ali dama pobjegne. Ali ima neka druga figura koja ga može napast? Ali ne može, lovac ne može tu, jer bi ga dama isto pojela. E, ne smije dama pojesti. Ne smije dama pojesti? Da. Zašto ne bi smjela dama pojesti? Zašto ne bi dama smjela pojesti? Zato. Ko će pojesti damu sad? Koja figura može pojesti damu sad? Koja figura može pojesti damu? Sad, tako je konj, vidiš, zato on ne smije to. Ali, ajmo mi napast ovu damu sa nekom drugom figurom. Možda će neki pijunčić. Ajde vidi, ima koji pijunčić da ne može napast damu. Ovo ne može. Taj ne može. Ne taj. Taj možda može, da vidi. Možda može. Za koliko on može ići naprijed? Znači, ipak je to taj pijun. Odlično. A može za dva? Ne može za dva, zato što mu smeta konj. Pojeli ga. Ne može ga pojesti. Kad smo rekli da pješaci jedu? U kose, tako. U kose. A, znači, mi kad njemu sad napadnemo sa G6, on mora pobjeći sa damom. E, sad se sjećaš, koliko smo puta igrali s ovim konjem? Dva puta. Koliko smo igrali puta s ovim lovcem? Dva. I koliko smo puta igrali s damom? Isto dva. Da, da. Isto dva. Jedan put smo došli tu i onda jedan put smo došli tu. Vidiš? Znači, on je igrao dva puta... Za tri figure. Tako. Znači, to je šest puta igrao, a nije razvio niti jednu od ovih lakih figura. Da. Znači da to nije dobro. I sad mi njemu možemo jednu figuru pojesti za džabe koja vrijedi 3 poena. Ajmo sad razmisli dobro. Crni će pojesti jednu figuru koju on... Za džabe. Znači ti njemu daš jedan bod i uzmeš 3, a on nama pojede samo jedan bod. Znači crni je potis, crni je potis. Šta on može pojesti? Tako je, bravo, ali ne s damom, ne s damom. Jer ako damom pojedemo, vidi. Aha, vidi vas. Može, može. Odlično, vidiš, odlično. Bravo. Vidiš, da si pojela sa damom, kako si prvo mislila, onda bi tebi on pojel damu, to nije dobro. Da. E, on sad nama isto pojede, vidiš. Ovdje konja. Znači sad je on nama pojel konja, a i mi smo njemu pojel konja.
I vidiš, sada nam je napo damu ovdje, vidiš? I napo nam je i ovako damu, hoće isto pojesti ovdje damu. Čovječe stopom pojesti damu i ovdje. E, sad mi imamo takozvanu jednu kombinaciju. Kombinaciju? Da, kombinaciju. Znači sad vidiš, mi možemo njega pobijediti sa jednom kombinacijom. Znači, imamo jedno pravilo kad kaže kad nam je dama napadnuta, da joj baš ne moramo micat odmah. Možda imamo neki potez kojim možemo mi njemu dati šah. Kako bi mi njemu mogli dati sad šah? Šah. S kojom figurom mi mogu njemu dati šah? To se zove žrtva. Da žrtvujemo neku figuru koja puno vrijedi za jednog pješaka i on ga krajem pojede na tu našu figuru. Ajde da vidimo, koji bi to mi mogli dati potis? Ali visi nam dama, moramo dati šah. Slovcom mu ne možemo dati šah. Ne možemo dati šah kralju njegovom. Ajde, a koja bi figura njom mogla tad dati šah? Ajde, razmisli. Tako, to bi mogla dati šah. Odlično, vidiš. Vidiš. Da li taj kralj sad može igrati ovdje? Pobjeći ovdje? Ne. Zbog čega? Zbog? Lop. Zbog lovca. Znači on mora pojest ovog ovdje topa. E, sad trebaš naći opet jednu figuru koja može dati šah. Gdje može dati šah? Da nastaviš ovu svoju izvanrednu kombinaciju. Da vidimo koja figura može dati šah. Taj lovac bi možda mogao dati šah, ali ima neka bolja figura. Ako mi damo šah opet ovdje, ništa. A ovaj nam hoće pojest damu. Ops. Znači, gdje bi ti sad mogla s tom damom dati šah? Na koja dva polja? Možeš pojest to. Pa, a onda će nam on pojest damu. Tako što nije dobro. A gdje može dama dati šah? Hajde dobro razmisli. Na koje polje? Na koje polje bi dama mogla dati šah? Tu vidiš može dati šah. E, ali da li nama tu damu može neko pojesti? Ha? Ha, onda znači da tu ipak nije dobro odigrati. Ajmo razmisliti još dalje gdje može dati šah. Znamo. Odlično, vidiš, tu je šah, tu je najbolji šah. I sad ovaj kralj ne može pobjeći ovdje, ne može pobjeći ovdje, ne može pobjeći ovdje, jel tako? Aha. Već mora pobjeći na ovdje, na crno polje. Polje. E, ajmo sad razmisliti gdje dama može dati šah. Da vidimo gdje dama može dati šah. A? Jesi vidio? Da. I sad gledaj. Sad dobro razmisli. Sad si dala šah, ja opet ne mogu ovdje pobjeći, ne mogu pobjeći ovdje, ne mogu pobjeći ovdje, ne mogu pobjeći ovdje, a ovdje mogu, dobro je. E, sad dobro razmisli gdje crna dama može dati šah mati. Ajde, razmisli prvo, razmisli, nemoj dirati damu. Da vidimo. E, tako sam nastavio, sad ti razmisli gdje dama može dati šah. Na koje polje da bude šah mati. Jel znaš polje? Znam. Ajde da vidimo da li znaš. Ajde da vidimo. Mate. E, checkmate. Znači, vidiš, zašto sad kralj ne može pojesti ovu damu? Zašto ne može pojesti? Zato što... Ko će ga pojesti? Ko će pojesti? Pojesti će ga...
Ako ja pojedem sad kraljem dam, ko će mene pojesti kralja? Ajde, razmišljaj. Tako je, ovaj lovac. Upravo to. E, vidiš, znači to se zove šahmat. Da. E, jesi sad vidjela zašto nije dobro igrati istom figurom u otvaranju? Pogledaj, njemu su ove figure i dalje na početnom polju. Početnom polju. I to znači nije dobro igrati onda, znači, na početku, kako smo rekli. Znači, prvo pravilo smo rekli da ne trebamo igrati na početku sa damom. Da. I drugo pravilo da ne smijemo igrati što? Sa istim lakim figurama odmah na početku. Da. Puno. E, da. Ajde sad ti meni ponovi opet ono pravilo o tri pravila ona za otvaranje i ova dva nova pravila koja smo naučili otvaranje. Može? Da, da. Može, ajde. Prvo je razviti lake figure. Drugo, otići u rokadu i zaštititi kralja. I treće, treće dobro. Je spojiti topove i damu pomaknuti damu. Da. A koja smo rekli ono prošli put prvo pravilo? Znači prvo pravilo otvaranju, savjet. Ajmo da vidim, da li se sjećaš? Sad smo ga ponovili, da ne trebamo na početku odmah izlaziti sa... Da. I drugo smo danas naučili, da ne trebamo igrati sa istom lakom figurom da. Više puta da. U otvaranju. Da. Si sad sve zapamtila? Da. Jel možeš ponoviti? Ajde probaj, još jednom. Ajde još jednom probaj ponoviti i onda smo gotovi s ovim videom. Ajde. Znači prvo pravilo. Da ne smijemo igrati rano. Rano, tako. Znači da. Moramo igrati tako, rano, kasnije smijemo. I drugo pravilo. Da ne smijemo istom figurom. Igrati više puta. Da, više puta. Tako, odlično. Evo, to bi bilo za danas to. Nakon ovih dva pravila u otvaranju, da. Naučit ćemo i druga još neka pravila u otvaranju. Da. A do tada vas pozdravljamo i pratite nas i dalje. Da. I vidimo se. U nekom sljedećih videa. Bok! Bok! Hvala što nas gledate! Bok!